Poštovanje, dobrodošli u još jedan video. Ovdje smo u Čaušljama. Čaušlije ili Udurlije, neko zove jednu, neko drugu. Uglavnom kuća na prodaju, 1300 kvadrata zemljišta. Kao što vidite kuća, tu je zemljište. Ovdje smo stali da vam pokažem znači gdje se točno kuća nalazi. Kao što vidite taj žuta kuća, ispred nje je svadbeni salon. To je glavna ulica naprijed, znači nekih 200 metara od glavne ulice, 150 metara od glavne ulice. To je kuća. Kuća je na 3 sprata. Ova kuća je znači prvi sprat sa skroz malom nekom investicijom je već spreman za useljenje. To ćete sve vidjeti. Ovo je zemljište koje se nalazi iza kuće. I ono ide skoro pa do ovog porušenog objekta. Devastiranog objekta, znači. Sad ćete vidjeti otprilike je to. Otprilike to dođe, znači ovdje. Sad ćete da vidite otprilike, znači ovo drvce međa. Ovdje vidite komšinu ogradu i to se znači ide tamo na ulicu. Kao što vidite struje, sve je tu. Septička jama je kuća, znači priključena je na septičku jamu. Struja isto priključena. Do nazad mjesec dana živjela je jedna gospođa tu, znači objekat sa malim skroz investicijama je već spreman za useljenje. Jedan sprat sa svim komunalijama, sa svim priključcima. Sad ćete da vidite unutrašnjost kuće. Evo vidite, to je taj prvi sprat koji znači ima stolariju, ima sve spremno. Ovo tu je garaža, kao što možete vidjeti. Vidite ovako. Sad ćemo da uđemo u kuću, da vidite unutra kako je to urađeno, što je urađeno. Evo ovdje možete vidjeti, znači da je struja priključena. Priključak struje sat ima. Evo sad kuću ulazimo. Znači automatski su osiguravači koji su isključeni trenutno. Vidite, imate dole pod, obični. Vrata su tu na svaku. Ovo je znači to predsoblje. Ovdje je kupatilo. Kao što možete vidjeti. Zato sam rekao sa nekom malom skroz investicijom. Prvi sprat je spreman za useljenje. Stolarija je tu, pod je tu, urađen. Znači ovdje u ovoj se kući živjelo do prije mjesec dana. Gospođa jedna živjela koji su vlasnici dozvolili da tu živi, međutim, pošto je kuća na prodaju, samo smo gospođu da nađe sebi drugi smještaj. Evo, znači balkon. To je ta zemljište iza. Kao što možete vidjeti, znači to je pod. Bio je zastrt, pa se ovo vidi ovako različite boje. Ali kao što vidite da je to u nekom solidnom stanju. Ponavljam ponovo, sa nekim malim, minimalnim ulaganjima. Prvi sprat je spreman za useljenje.
Tu je bila kuhinja, kao što vidite. Znači, ostali su tragovi. To je predviđeno za kuhinju. Ponovo ovdje ima, znači, izlaz na balkon prednji. I ovdje je kao ostalo. Znači, tu je ostalo. Imamo još gore 2 sprata, međutim ti spratovi nisu urađeni. Ali evo, čisto da vidite, znači u kakvom stanju, da je moguće. Tako, sad da vidimo. Da li će biti moguće šta da se vidi, pošto je ovdje mrak. Da li ćemo šta vidjeti na ovim spratovima. Evo ovdje vidite. Pak malo se to nešto i vidi. Znači ovdje je malta je urađena. Koliko toliko. Kao što možete vidjeti. Znači to je drugi sprat. I imamo gore i potkrovlje. Vidite potkrovlje. Evo vidite i potkrovlje tu. Znači bukvalno su 3 sprata. 3 sprata. Vidite. Znači kuća na prodaju u Bugojnu. Mjesto Udurlije, Čavušlije. Neki 150 metara od glavne ceste. Iza svadbenog salona Olimpik. Ovdje se malo slabije vidi iz razloga što je mrak. To je bilo to otprilike. Znači kuća na prodaju u Bugojnu za 35.000 eura. Pretplatite se na video ispod da im dobijete još video, još nekretnina koje se prodaju u Bugojnu, u Sarajevu i okolini. Mnogi govore zašto su dosta videa na engleskom jeziku, iz razloga što dosta kupaca s kojima ja radim su stranci, tako da eto, to je razlog zašto je dosta videa na engleskom jeziku, a ovo je, ajmo reći, neka nekretnina za naše ljude. Znači, 1, 2, 3 sobe, znači ovo je 2 sobe, ovo je dnevni boravak, a ovo je kuhinja i ostalo. To je znači skoro spremno, sa nekim minimalnim ulaganjima, moguće useliti. Ali još jednom, vidimo se na nekom drugom videu.